peta obljetnica socijalne enciklike Laudato Si, Briga za zajednički dom. Naziv je skupa koji je prilikom početka ovogodišnjeg mjeseca knjige, 15. listopada, organizirala biskupijska knjižnica Varaždin. Na početku skupa okupljenima se obratio Monsignor Josip Mrzljak, rekavši kako smatra važnim da svaki čovjek postane svjestan da je zemlja naš zajednički dom i kako o svakome od nas ovisi kakva će ona biti danas, ali i kakvu ćemo je ostaviti budućim generacijama. U svom predavanju na temu Ući u dijalog sa svima o našem zajedničkom domu, profesor Stjepan Baloban je približio značenje socijalne enciklike Laudato Si. Ukazao je na značenje tog crkvenog dokumenta za katoličku crkvu i svijet u kojem živimo, navodeći činjenicu kako se u svibnju ove godine slavila peta obljetnica objave spomenute enciklike, a što nije uobičajeno za tako male obljetnice objave pojedinih crkvenih dokumenata. Osim toga, proglašena je i posebna godina obljetnice Laudato Si, koja traje od 24. svibnja 2020. do 24. svibnja 2021. godine. Koliko je u katoličkoj crkvi važan doprinos spašavanju zajedničkog doma i što ona, odnosno evo, mi vjernici koji jesmo crkva, trebamo činiti po tom pitanju? Pa to je pitanje koje je posebno za, u pontifikatu pape Franje dolazi do izražaja. Možemo reći da nekako ono dolazi u središte, u središte crkvenoga razmišljanja. I mislim da crkva i danas može ukupljati, da može nuditi e, određene programe u kojima e, će se veoma rado uključiti dakle, ljudi iz civilnog sektora u, u, u brizi za zajedničko dobro, zapravo u brizi za naš zajednički dom koji u svakom slučaju je u velikoj opasnosti ako se ovako nastavi u svijetu kao što se to do danas čini. Papa ne želi samo informirati, nego želi da postanemo bolno svjesni što se događa oko nas, te da se usudimo dati svoj doprinos promjenama na bolje. No, je li u Hrvatskoj moguća interdisciplinarna suradnja ljudi različitih svjetonazora i uvjerenja na tom polju? Jer je riječ o odnosu prema onima koji su najslabiji, prema onima koji su zapravo najveće žrtve zagađivanja okoliša i svega ovoga što se događa u svijetu. I tu Papa Franjo stavlja veliki naglasak upravo ne samo na siromašne pojedince, nego na siromašne zemlje, na siromašne dijelove svijeta koji, ako se ovako nastavi s razvojem, oni će biti još siromašniji. A mi u katoličkoj crkvi i tekako možemo ponuditi taj odnos prema svemu stvorenju. A da je ova opasnost izgledna potvrdio je u svom predavanju profesor Valerije Vrček, koji je govorio na temu kemikalizacija životnog prostora. Na površini mora pluta šest puta veća masa mikroplastike nego planktona, osim što pluta, plastika i tone. Tako da trenutno u moru na jedan kilogram plastike imamo tri kilograma ribe, dok je takozvana konzervativna prosjena da će do 2050. godine u moru biti više plastike nego riba, a profesor Vrček smatra da će do 2050. godine proizvodnja plastike porasti tri puta. 700 tisuća tona mikroplastike svake godine završi u tlu Europe i Sjedinjenih država. Ta mikroplastika potom ulazi u hranu, te svakog tjedna prosječan čovjek pojede 5 grama mikroplastike iz zemlje, što odgovara masi jedne kreditne kartice. Pandemija koronavirusa pak je učinila to da su svi dobri pokušaj rješavanja problema s plastikom pali u vodu a pretjerane potrošnje i primjene dezinficijensa u ovo vrijeme pandemije donose nove loše posljedice. To je jedna loša priča u kojoj smo pristali uh, u našem dnevnom boravku, u okolišu, u svojim gradovima pa i selima ovaj, razbacati tone i tone štetnih kemikalija. Uh, radi se o ogromnim brojkama. Mislim da smo pretjerali. Dakle, nikada u povijesti civilizacije nije prolivena tolika količina kemikalija da bi, da bi oprali ruke. To je strašno. A osim toga, dezinficijensi ne služe za čišćenje i pranje. Biocidna sredstva ubijaju bilo koji oblik mikroživota. Dakle, i viruse, i bakterije, i dobre bakterije, i loše bakterije. Mi ne čistimo, mi dezificiramo, to nije isto. To nije isto. Ovaj, dakle, ne možete kemikalijama čistiti prostor. To je problem, osnovni problem dezificijence. A posljedice ćemo plaćati neke već danas, neke ćemo platiti recimo sljedeće godine, onda se više neće brojati zaraženi nego recimo djeca sa nekim novim alergijama pa jasnom. Evo, to će biti cijena. Pa ipak situacija s plastikom je mnogo više zabrinjavajuća nego ove svakodnevne epidemiološke brojke koje slušamo. Jer ta priča oko COVID-19 će završiti a ona oko plastike neće. Na kraju ovog skupa profesorica Silvija Migles predstavila je knjigu zbornik radova Laudato si, kako mijenjati stil života.